Poštovani predsjedniče Skupštine, dame i gospodo poslanici, poštovani građani, Prijedlog zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenja i pravnom položaju vjerskih zajednica koji danas razmatra ovaj visoki dom bio je predmet brojnih diskusija u vremenu koje je za nama. Već je puno rečeno o usaglašenosti predloženog zakona sa domaćim ustavno-pravnim poretkom i međunarodnim pravnim standardima, kao i o brojnim drugim pojedinostima zakona. Spreman sam, uvaženi poslanici, da na vaše interesovanje i danas nastavimo dijalog o ovim i svim drugim pitanjima koji budu predmet vašeg interesovanja. Međutim, kako svaki propis svoju vrijednost ostvaruje tek u dodiru sa životom, smatram izuzetno važnim da danas povedemo dijalog i o temeljnim društvenim vrijednostima koje ovaj zakon štiti, odnosno da građanima ponudimo jasan odgovor na pitanje zašto je ovaj zakon potreban današnjoj Crnoj Gori i zašto je još potrebniji Crnoj Gori koju ostavljamo generacijama koje dolaze. Zato dozvolite da u svom uvodnom izlaganju podsjetim na ono što duboko vjerujem predstavlja najvišu vrijednost crnogorskog društva. Ta vrijednost ogleda se u ustavnom određenju da je Crna Gora zajednica slobodnih i ravnopravnih građana. Dakle, da smo bez obzira na različito etničko porijeklo, ispovjedanje ili neispovjedanje vjere, svi građani Crne Gore i svi jednaki pred zakonom. Htjeli to da priznamo ili ne, savremena Crna Gora ne bi je bilo da je građani svih vjera i nacija nijesu kroz dalju i bližu istoriju gradili, branili i obnovili na temelju neprolaznih vrijednosti slobode, pravde, jednakosti i solidarnosti. Na ovim istim univerzalnim vrijednostima danas počivaju najrazvijenije demokratije svijeta, pa i sama ideja Ujedinjene Europe. Zato ni za današnju Crnu Goru nema drugog puta napretka do odlučnog odbacivanja svih onih ideologija koje uče da u njoj ima vrijednijih i manje vrijednijih nacija i vjera. Da budem sasvim jasan, smatram jednako neprihvatljivim vrijeđanje i negiranje crnogorskog državnog identiteta i onda kada se slavi nestanak naše države u ime velikosrpskog nacionalizma i onda kada se Njegoš proglašava genocidnim pisem, ali onda kada neodgovorni državni službenici grubo uvrijede vjernike Srpske pravoslavne crkve. Zato ovaj predlog zakona koji je pred vama... Kolega, kolege, samo ovako, ovdje, izvinjavam se, potpredsjedniče, niko ne vrijeđa ovdje nikoga. Niko ne vrijeđa ovdje nikoga. I ja vas, kolege, molim, da vodite računa o disciplini i o korektnom ovdje saopštavanju stavova. Saopštite vaš stav, kolega, kasnije. Zato ovaj predlog zakona koji je pred vama nestaje na kraj jednom etnonacionalizmu da bi porodio i uzgojio drugi. Ne, ovaj zakon donosimo da bi svi u Crnoj Gori imali jednako pravo da po svojoj savjesti budu ili ne budu vjernici bilo koje vjeroispovijesti i da bi zakoni Crne Gore jednako važili za sve. Dame i gospodo poslanici, i danas, kao i svih ovih dana, čujemo političke stavove da možda nije pravo vrijeme za usvajanje ovog zakona ili da bismo ga možda trebali odložiti za neko buduće vrijeme. Suština ovog pitanja zapravo glasi: da li želimo da generacija naše djece kroz 20 ili 30 godina i dalje raspravlja o tome koje su vjerske i nacionalne zajednice u Crnoj Gori starije i važnije i koje zaslužuju više prava od nekih drugih. Nemam baš nikakvu dilemu da narednoj generaciji moramo jednom za svagda ostaviti jasan odgovor na to pitanje, da su u građanskoj Crnoj Gori
najstarije i najvažnije, one vrijednosti koje spajaju Crnogorke i Crnogorce svih vjera i nacija. Samo od takvih vrijednosti može biti satkan državni identitet Crne Gore, koji seže dublje od svih razlika i u kojem su čojstvo i ljudskost neprikosnoveni čuvari ljudskog dostojanstva. Upravo to je viševjerni i višenacionalni identitet kojim se s pravom ponosimo i po kojim se Crna Gora danas prepoznaje i cijeni, kako u našem susjedstvu, tako i širom svijeta. Ipak, za dalju izgradnju i očuvanje ovih vrijednosti, koje su uslov napretka našeg društva, neophodno je da svi u Crnoj Gori pokažemo puno razumijevanje za sve naše različitosti, kao i visok stepen saglasja oko univerzalnih ljudskih i građanskih vrijednosti koje nas ujedinjavaju i spajaju. Zato pozivam sve vjerske zajednice i sve društvene aktere da kroz dijalog i međusobno uvažavanje svi zajedno kroz primjenu ovog zakona doprinesemo trajnom utemeljenju Crne Gore kao zajednice slobodnih i ravnopravnih građana. Jedino tako vjerske i nacionalne različitosti mogu biti ono što one suštinski jesu, istinsko bogatstvo građanske Crne Gore. Hvala vam na pažnji i neka je vječna Crna Gora.